Kandidat za predsjednika HDZ-a u Dubrovniku je predstavio program te osnovne smjernice za predstojeće parlamentarne izbore. Očekujem kao i uvijek da Hrvatska demokratska zajednica dobije veliku potporu u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i u 10. izbornoj jedinici, gdje je evo i moj šef stožera aktualni general Damir Krstičević nosio listu prije 10 mjeseci i uvjeren sam da ćemo ovdje ostvariti izvrstan rezultat. Njegov stranački kolega, koji dane također provodi u Dubrovniku, ogradio se od sudjelovanja u kampanji, ali za novog predsjednika kaže: ja ni na koji način ne sudjelujem u toj kampanji, ali gospodina Plenkovića ću poštovati kao legitimno izabranoga predsjednika Hrvatske demokratske zajednice i u meni će imati odanog i pouzdanoga suradnika. O vrućoj političkoj temi, skretanju HSS-a u lijevo, Plenković vrlo diplomatski odgovara: to je izbor glavnog odbora Hrvatske seljačke stranke i dalje stojim pri tome da je HSS povijesna hrvatska stranka, stranka koju izuzetno poštujem, koja je doslovno nama sestrinska stranka, druge stranke nisu u Europskoj pučkoj stranci kao oni i nadam se da ćemo u nekim drugim okolnostima ponovo naći temelje suradnje. Plenković je za kraj poručio kako je otvoren za suradnju sa svim članovima Domoljubne koalicije, ali o tome će se razgovarati tek nakon 17. srpnja.